Ova četiri horoskopska znaka očekuje veliko poboljšanje života na jesen 2021. godine. Ljubav cvijeta, moguće i materijalno blagostanje. Prema mišljenju astrologa, jesen 2021. godine bit će izuzetno miran i romantičan period. Uživat ćete u druženju, ljubavi, večernjim šetnjima i lijepim emocijama. Horoskop predviđa posebnu sreću za ova četiri horoskopska znaka. Provjerite jeste li među njima. Djevica. Zvijezde će djevicama dati nevjerovatan šarm sa kojim će ovaj zemljani znak očarati i steći nova poznanstva. Očekuje vas uspješan period i u mnogim poslovnim projektima. Također, mnogi predstavnice ovog horoskopskog znaka moći će da pronađu i srodnu dušu. Ljubav vam donosi sjajnu energiju i samopouzdanje. Strijelac. Strijelčevi će imati sjajnu energiju i motivaciju, moći će da postignu sve što žele. Predstavnice ovog znaka bit će tokom jeseni izuzeto ambiciozni i posvećeni poslu, a samim tim ih očekuje i materijalno blagostanje. Strijelčevi će u septembru prisustovati važnom događaju, gdje će moći da se upoznaju sa zanimljivim ljudima i pronađu srodnu dušu. Najuspješniji mjeseci za ovaj znak bit će oktobar i novembar. Jarac. Jarčeve čeka zaista sjajna jesen i u profesionalnoj aktivnosti, a i u ljubavi. Predstavnici ovog znaka bit će dobro, predviđaju astrolozi. Neki Jarčevi će moći da pronađu svoj pravi poziv i bit će sretni nakon što dobiju priznanje od drugih ljudi. Također, neki će imati priliku da započnu i nove strastvene veze. Vodolija. Vodolije će imati mnogo iznenađenja na profesionalnom polju. Ovaj znak će uhvatiti talas uspjeha i moći značajno da poboljša svoje financijsko stanje. Međutim, u oktobru i novembru treba da budu oprezni i provjere poslovne prijedloge. U ljubavi počinje da se sve mijenja na bolje, povećava se bliskost, a neće manjkati ni strasti. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!